Ministar Željko Jovanović uručio je uporabnu dozvolu ravnateljici zdravstvene škole Mirjani Kurtović nakon 60 godina čekanja. Ravnateljica se posebno zahvalila županiji koja je pomogla zadnjih 4 godine. Učenici će službeno sljedeći tjedan krenuti na nastavu u novu zgradu. Ministar znanosti, obrazovanja i sporta Željko Jovanović predao ravnateljici zdravstvene škole Mirjani Kurtović uporabnu dozvolu za novu školsku zgradu koju su čekali 60 godina. Istaknuo je kako u Hrvatskoj nedostaje velik broj medicinskog osoblja, a da ova škola nudi pravo i kvalitetno znanje i sigurno će privući mnoge učenike. Danas je grad Split i ova županija dobila školu koja po svojoj opremljenosti i uvjetima rada nadmašuje ne samo hrvatske okvire, nego je i u evropskim okvirima koji će omogućiti izuzetno kvalitetno obrazovanje srednjeg medicinskog kadra. To je vrlo značajno. U zdravstvenoj skrbi uz visoko obrazovane kadrove, srednji medicinski kadar je ključan. Ne možete zamisliti niti jedan tim u medicini u kojem nema i srednjeg medicinskog kadra. Dapače, ako pogledamo broj liječnika na 100.000 stanovnika u Hrvatskoj i broj sestara na 100.000 stanovnika, usporedimo sa Europom, vidjet ćemo da u Hrvatskoj nedostaje naravno liječnika, ali još više nedostaje sestara i srednjeg medicinskog kadra. U Splitsko-dalmatinskoj županiji je ovaj omjer još lošiji, nedostaje ih još više. U cijeloj regiji ne postoje ovako kvalitetni uvjeti za rad u zdravstvenoj školi. Ova škola će sigurno privlačiti mlade ljude i omogućiti cjeloživotno učenje i usavršavanje. Ova škola osigurava svim stanovnicima u Splitsko-dalmatinskoj županiji još bolju zdravstvenu zaštitu, poručio je ministar Jovanović. Ravnateljica škole naglasila je koji su ključni ljudi koji su pokrenuli gradnju, ljudi bez kojih ove škole danas još uvijek ne bi bilo. Ništa ne bi moglo biti napravljeno bez našeg županijskog ureda. Bez podrške pročelnika i to od svih proteklih 4 godine u svakom trenutku spremnosti, bez gospodina ministra Jovanovića koji je zadnjih godinu dana svakih mjesec, dva posjećivao školu, požurivao, stvarao uvjete. Puno, puno, puno dobrih ljudi je zaslužno što je ova škola danas gotova. Gradonačelnik Ivo Baldasar istaknuo je kako je uz KBC ova škola kapitalni objekt ne samo za Splitsko-dalmatinsko, nego i za hrvatsko zdravstvo. To je velika i značajna stvar za grad Split. Taj jedan srednji medicinski kadar je izuzetno bitno da bude dobro školovan i ova vrhunska škola će to omogućiti. Grad Split definitivno sa ovim dobiva jednu zaokruženu cjelinu u zdravstvu, dakle u pripremi zdravstva, kad se to naveže još na medicinski fakultet i sa našom sveučilišnom kliničkom bolnicom, onda zaista možemo se ponositi svim skupom. U objekt je ukupno uloženo 62,5 milijuna kuna, od toga je 4,5 milijuna vrijednost opreme. Od idućeg tjedna u srijedu ili nadalje četvrtak učenici će nakon više od 4 godine gradnje učiti u novoj zgradi.